Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas govorimo o Hrvatskom crvenom križu. Naša gošća je Danijela. Danijela, dobrodošla. Hvala lijepo na pozivu i hvala lijepo što vam mogu ispričati nešto o Hrvatskom crvenom križu i njegovoj povijesti. Za početak, reci nam što je Hrvatski crveni križ i kako je on organiziran. Hrvatski crveni križ je nacionalno društvo Crvenog križa Republike Hrvatske koje trenutno djeluje kroz središnji ured ovdje u Zagrebu i 132 društva Hrvatskog crvenog križa u županijama, gradovima i općinama. Možemo reći da je Hrvatski crveni križ najveća humanitarna organizacija u Republici Hrvatskoj, a djelovanje Hrvatskog crvenog križa određuju načela i statut Međunarodnog pokreta Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, Zakon o Hrvatskom crvenom križu i statut Hrvatskog crvenog križa. A kako je sve počelo? Kada su osnovane prve organizacije Crvenog križa u Hrvatskoj? Prve dobrovoljne udruge u Hrvatskoj koje su svoje djelovanje provodile u skladu sa međunarodno prihvaćenim načelima pokreta osnovane su 1878. godine prvo u Zadru, zatim u Zagrebu i u Dubrovniku. Prva koja je od tadašnjih vlasti dobila suglasnost za svoje humanitarno djelovanje bila je ustanova Domoljubne zadruge Dalmatinske od gospođa na potporu ranjenim i bolesnim vojnicima u Zadru. Zanimljivo. A kada je osnovan podmladak Crvenog križa? Podmladak Hrvatskog crvenog križa osnovan je, možemo sad reći, već davne, 1922. godine, najprije u Zagrebu, a zatim u Splitu, Dubrovniku i Osijeku. Od osnutka pa do danas mladi Hrvatskog crvenog križa gotovo pa neprekidno djeluju. Privremeno je rad mladih bio prekinut tijekom Drugog svjetskog rata od 1941. do 1945. godine i tijekom Domovinskog rata od 1991. do 1994. godine. Danas mlade Hrvatskog crvenog križa čine članovi do 30 godina starosti. Oni se dijele na podmladak koji čine članovi do završetka osnovne škole i mladi koji čine članovi od završetka osnovne škole do navršenih 30 godina života. Hrvatski crveni križ djelovao je u različitim državnim okvirima. Možeš li nam reći nešto o tome? Naravno, od osnutka 1878. do 1918. godine Crveni križ koji je na teritoriju današnje Republike Hrvatske djelovao je u sklopu tadašnjeg Crvenog križa Austro-Ugarske monarhije. Nakon toga, od 1918. do 1941. godine djelovao je u sklopu Crvenog križa Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevine Jugoslavije. Od 1941. do 1945. godine djelovao je kao samostalno društvo u ratnim uvjetima, no tada nije imao međunarodno priznati status. Od 1945. do 1991. godine djelovao je kao republičko društvo Crvenog križa, unutar Crvenog križa Federativne narodne republike Jugoslavije, odnosno Socijalističke federativne republike Jugoslavije, a od 1991. do danas djeluje kao samostalno nacionalno društvo Republike Hrvatske. Važno je i naglasiti da je 1993. godine Međunarodni odbor Crvenog križa priznao Hrvatski crveni križ kao samostalno nacionalno društvo, a iste je godine Hrvatski crveni križ postao članom Međunarodne federacije društava Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. Draga Danijela, hvala ti na svim informacijama koje si podijelila danas s nama. I dragi gledatelji, hvala vam na slušanju. Vidimo se u idućoj epizodi.